Ne. A druge stranke, mi smo evo pripremajući se za ove izbore, ponudili ruku suradnje još nekim strankama, prije svega Hrvatskoj narodnoj zajednici čiji je predsjednik profesor dr. Milenko Brkić, Hrvatskom zajedništvu Herceg Bosne profesora Petra Milića, Hrvatskoj čistoj stranci prava i svi smo krenuli na izbore i u razgovore pod imenom HSP Bosne i Hercegovine. Znači, na političkoj sceni kad su pitanju Hrvati, mislim da se ona svela na jednu razumnu razinu, a to je razina 3 do 4 hrvatske stranke sa hrvatskim predznakom. I još kad dodamo tome potpisani sporazum i nastup, zajednički nastup na izborima sa HDZ-om 1990, imamo, već sam spomenuo, pet stranaka, pet respektabilnih stranaka u hrvatskom korpusu, koje će izići zajedno na izbore. Dobro, oni sa I strane bi rekli da su tu ipak dvije respektabilne i tri puno, puno manje. pa znate šta, i Hrvatska narodna zajednica je parlamentarna u parlamentu Ali Federalne zahvaljujući Federacije. koaliciju koja je bila prije. Zahvaljujući koaliciji, tako je. Vjerujete li da bi A i ona hrvatsko ušla u zajedništvo. parlament da je sama nastupila? Pa ja vjerujem da ne bi. Ja vjerujem da ne bi, ali možda bi se ljudi drugačije organizirali tada, ali ipak su parlamentarna stranka, zato kažem, zbog toga sam rekao respektabilna, možda ne po svojoj brojnosti ili članstvu, ali su ipak prepoznatljivi i mi imamo i izlaganja i nastupe u federalnom parlamentu, jel, tih zastupnika koji, kad je u pitanju interesi Hrvata Bosne i Hercegovine i hrvatskoga naroda, a i Bosne i Hercegovine su, znači ta njihova izlaganja su bila jako, jako zapažena. Ja bi po ovom pitanju, znači ovo Zapravo sam malo rekao, duži uvod, ali bio potreban, jel? okrupnjavanje, znači ovdje sam govorio o okrupnjavanju hrvatske političke scene. Mi smo došli u poziciju da ćemo imati sada na izborima dva bloka. Jedan blok Hrvatska koalicija, koju čine službeno na plakatima će biti i na biračkim listićima HDZ 1990 i HSP Bosne i Hercegovine. Jer imamo i ove tri još stranke koje su u imenu HSP-a Bosne i Hercegovine. I na drugoj strani koaliciju HD, u biti sam HDZ Bosne i Hercegovine, koji ima potporu ili ima sporazume sa pojedinim političkim strankama ili, ja ću to slobodno reći, privatnim licima, jer iza tih lica ne stoje Dobro, i značajno. HKDU koja je koalicija parlamentarna stranka kao Jeste i zahvaljujući takve. HNZ. Ali imali smo ovih dana nekoliko istupa, čak pojedinih podružnica, mi to nismo javno prezentirali iz HKDU-a, ljudi koji su došli, znači, u HSP Bosne i Hercegovine. To ćemo možda nešto kasnije, ne večeras u emisiji, nego ćemo to predstaviti možda kad mi budemo u stranci odlučili, odnosno kad procenimo da je najbolje vrijeme za to da Dobro, ali da kažemo. se vratimo na onom pitanju, dakle, odricanje od mogućnosti da i Hrvati imaju dvije ili tri Da, opcije ili dva ovdje ili se tri pokušala bloka, to je odricanje od demokracije, ovako. a zapravo ne postoji drugi način nego okrupnjavanjem da se dođe do malo većeg komadića vlasti. Kad su u pitanju, znači, stranke i rasipanje glasova oko iz Hrvatskog biračkog korpusa vezano za parlament Bosne i Hercegovine, za parlamentarnu skupštinu BiH i parlament Federacije, ovo je sasvim u redu, okrupnjavanje, jer možete maltene doseći prag 2 zarez, malo nešto manje od 3 i prospijete glasove, nemate zastupnika iz reda hrvatskog naroda, što je šteta. I zato je ovo u svakom slučaju dobro. Ali se po Ona se duše dobro i nametnula. Tema oko potrebe kandidiranja svih hrvatskih političkih stranaka jednog kandidata za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine iz reda hrvatskog naroda. A to je kriva teza. Dobro ste vi rekli. Ja sam postavio nekoliko pitanja. Vi što ste rekli crkvenih krugova. Šta ako se desi? Evo da Hrvati uvjetno iziđu sa jednim kandidatom za člana predsjedništva i njega pobjedi kandidat SDP-a kojega su izabrali većinom Bošnjaca. O čemu ćemo tada pričati? Znači, problem je u Ali eto, organiziranju poduzeli ste izbora. sve što je bilo moguće, da do Pa toga ne dođe. tako je. A ne, tako je. Znači, poduzeli smo sve što je moguće. Ne znam, taj naš kandidat, recimo, dobije 140.000 glasova, jer lako je zbrojiti protekle izbore gdje je bio odaziv relativno dobar, jel? I dobije ovaj kandidat nekih možda 160.000 glasova. Ja ne znam šta bismo tada pričali. To nije demokracija. Upravo zbog toga treba mijenjati neke stvari ili je trebalo mijenjati. To je izborni zakon, da ne kažem Ustav Bosne i Hercegovine, koji će omogućiti, znači, legitimnom narodu, jednakopravnom, bar na papiru, znači da može
izabrati svog kandidata za člana predsjedništva. Taman se 20.000 glasova. Tako je. Iz, znači, svoga kandidata, znači, koji će biti, znači, produkt volje, političke volje hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Danas se ne može desiti, Bošnjaci mogu kandidirati 7 i niko ne spori da neće biti izabran Bošnjak. Srbi mogu kandidirati 5 i niko ne spori da će izabran biti Srbi. Mi ako kandidiramo jednoga, upitno je hoće li biti ili ne. A ako kandidiramo 2 ili 3, onda kažemo sigurno neće biti, jer neko će dobiti više glasova. Prema tome... Pa vjerujete li, vi ste zajedno u koaliciji sa HDZ-om 1990 i vaš zajednički kandidat za hrvatskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, gospodin Martin Raguž. U ovoj situaciji kad postoje praktično 4 kandidata, gospodin Raguž, gospodin Lijanović, gospođa Krišto i gospodin Komšić, ima li šanse vaš kandidat pobijediti u ovoj trci? Ja sam, vidim, neki će reći možda da će naš kandidat od svih tih hrvatskih predstavnika, osvojiti najveći broj glasova. Ja ne želim o tome govoriti. Ja želim da naš kandidat pobijedi na izborima i da bude član predsjedništva. Je li to moguće ovako, mami? To je moguće. To je moguće. S tim da je dobro, da je ovako potrebita velika mobilizacija hrvatskog biračkog korpusa. I Hrvati u Bosni i Hercegovini, ako ostanu u kući, onda sigurno će biti izabran neko ko nije po volji Hrvata. Ali ako iziđemo svi na izbore, znači da izlaznost bude 70-80 i više posto, tada sam uvjeren da će Martin Raguž, kandidat Hrvatske koalicije HDZ-a 90, HSP-a, biti član predsjedništva i izraz političke volje Hrvata u Bosni i Hercegovini, znači u narednom 4-godišnjem mandatu. Na osnovu čega temeljite optimizam da će izići veliki broj ljudi, jer postoje zapravo i drugačija razmišljanja, upravo ova iscjepkanost političke scene, svađe koje se često mogu čuti, pa i poruke biskupa u Bosni i Hercegovini koji traže jedinstveni nastup, rezigniranost hrvatskog izbornog tijela rezultatima prošlih izbora, ono razmišljanje, znate, glasovo ja ne glasovo, svakako će biti drugačije. Koliko je to objektivno opasnost da odziv Hrvata bude manji nego što je potreban za ostvarivanje ovakvih ambicija? Ne, ja sam uvjeren da će to biti sasvim, sasvim drugačije. Upravo i meni je drago da često puta je biskupska konferencija i svećenstvo na to upozorava. Jer oni su ipak moralni crkveni autoritet, znači, kod Hrvata. Prema tome, i takve su poruke koje odašilju jako dobre, a i predstavnici političkih stranaka i nevladinih udruga, moram reći, jeli, pozivaju ljude na izbore. Pa evo, meni je drago da i vaše kolege, novinari, i vi, cijelo vrijeme govorite da je sudbina u našim rukama. Stvarno je sudbina u našim rukama. Samo se treba pokrenuti. Ja u to vjerujem, da Hrvati su svjesni da ne može, da mi ne možemo nešto dobiti, niti će nam to neko pokloniti. Da se zato moramo izboriti. Jedini način na koji se možemo izboriti za našu jednakopravnost, za našega člana predsjedništva, znači koji će biti stvarni predstavnik Hrvata u Bosni i Hercegovini, je masovan izlazak na izbor. Zato kažem, jer ne bi želio da se ponovi početci 90. godina, ili ne bi želio o tome ni pomisliti. Naše oružje je olovka, pero, izići na izbore. I oni koji žive u Hrvatskoj, i Hrvati koji žive u Hrvatskoj, čini mi se da se uključila i vlada Republike Hrvatske, jeli, koja i institucije u Hrvatskoj koji pozivaju, znači, ljude da iziđu na izbore, koji pozivaju ljude da se prijave za izbore, jer ste vidjeli nedavno i poruka od biskupa iz Zagreba je bila, znači, da i hrvatska vlada, i to bi volio čuti jasno, da kaže svi oni